Bože, danas dolazim pred Tebe i tražim Tvoju zaštitu nad mojom obitelji. Neka nas danas ne zadesi nevolja. Čuvaj nas podalje od nezgoda. Dopusti da zlo ne utječe na naša srca i pokrij nas dragocjenom krvlju Kristovom. Možda nisam stalno sa svojom obitelji, ali vjerujem da si Ti, Gospodine, uvijek sa mnom i s njima. Čuvaj nas danas i dopusti nam da Ti pridamo hvalu i slavu koju zaslužuješ. Obdari nas mirom kako se ne bi bespotrebno brinuli. Čuvaj naša srca tako da ona mogu pokazivati samo ljubav umjesto mržnje, ljutnje ili gorčine. Amen.